Sada već usvojena odluka o načinu popune Doma naroda Federacije BiH bazirana je na popisu iz 2013. godine. Predlagač Branko Petrić tvrdi da je ispoštovan princip 1-1-1 o konstitutivnosti, a usto o teritorijalnoj zastupljenosti i paritetu te popunjavanju kluba Srba u kojem godinama ima nedovoljan broj delegata. Od 7 članova CIK-a petoro ih je podržalo ovaj prijedlog. Njih dvoje su Adar Nautović te Ahmed Šantić imali su svoj kojim su, kako su rekli, poštovali i izbor zakon te ustav prema kojem je relevantan popis iz 1991. godine. Podršku njihovom prijedlogu dala je članica Irena Hadžiabdić, čiji je stav da je u donošenju odluke kojom bi otkočili formiranje vlasti potpuno irelevantno koji popis će biti korišten. Poruka je i da je CIK BiH ovim otkočio proces u formiranju vlasti koji je nastao zbog, kako je rečeno, nepostojanje političkog dogovora. Dozvoljavam da će to neko možda osporiti i da će možda vratiti da to bude popis 91. ali će on morati da riješi to zakonom ili nekim drugim aktom, onda neće Centralna izborna komisija biti ni nadležna ni odgovorna, onda u ovo ostao samo dobar pokušaj da se to riješi. A evo u čemu su razlike u načinu popunjavanja Doma naroda Federacije BiH u usvojenom prijedlogu prema popisu iz 2013. i onog 1991. U Unsko-sanskom kantonu je razlika što usvojeni prijedlog predviđa jednog delegata iz reda ostalih. Nema razlika u načinu popune iz Posavskog kantona. Što se Tuzlanskog kantona tiče, sve isto osim broja delegata Bošnjaka kojih je prema usvojenom rješenju 3, a prema prijedlogu popisa iz 91. godine 4. U Zeničko-dobojskom kantonu isti su prijedlozi o popuni klubova Bošnjaka i ostalih, ali je broj Hrvata usvojenim rješenjem smanjen u odnosu na drugi i povećan u korist popune kluba Srba. Rješenje za popunu iz Bosansko-podrinskog kantona je identično, baš kao i Srednjebosanskog kantona. U Hercegovačko-neretvanskom kantonu je popuna klubova Bošnjaka i Hrvata identična po broju delegata, ali nije u klubovima Srba i ostalih. U prihvaćenom rješenju se iz tog kantona delegiraju dva delegata iz reda Srba, a prema odbijenom prijedlogu bi bio po jedan Srbin i jedan iz reda ostalih. U Zapadno-Hercegovačkom kantonu je identičan način popune klubova Bošnjaka, Srba i ostalih. Broj Hrvata je prema usvojenom rješenju za jednog delegata više u odnosu na drugi prijedlog. Značajnija razlika je u Sarajevskom kantonu iz kojeg se prema usvojenom prijedlogu bira troje Bošnjaka umjesto dvoje. Broj delegata u klub Hrvata je isti, a broj delegata u klubu Srba je 3 umjesto 5. Što se kantona 10 tiče, broj delegata u klubovima Bošnjaka i Hrvata je isti, a Srba je utrostručen u usvojenom rješenju. Dakle, suštinski broj delegata u klub Srba koji će biti delegiran u Dom naroda federalnog parlamenta uvećan je u kantonima 10 te u HNK, a smanjen u Sarajevskom i Zeničko-dobojskom kantonu. Broj delegata u klubu Bošnjaka smanjen je u Tuzlanskom, a uvećan u Sarajevskom kantonu. Delegata u klubu Hrvata bit će više iz Zapadno-Hercegovačkog, a manje iz Zeničko-dobojskog kantona. U klubu ostalih neće biti delegata iz HNK, ali hoće iz Unsko-sanskog kantona. Inače, odluka nije pojedinačna i donesena je prema ovlaštenju koje CIK ima u izbornom zakonu BiH. Ona koja inače ima pristup sudu Bosne i Hercegovine, da sudu Bosne i Hercegovine, ne nikakvom ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, nekom drugom sudu, može iskoristiti to svoje pravo i osporiti tu odluku. Sama odluka nije podložna žalbi suda BiH i na snagu stupa nakon objave u službenom listu, što je za dan dva.